Poštovani gledatelji, još jednom dobro vam večer. Gledate vijesti Mreže TV. Zamjenik gradonačelnika Zagreba Luka Korlajt obišao je radove na izgradnji nove osnovne škole u Jakuševcu, gdje izrazio zadovoljstvo napretkom radova. Prilikom obilaska istaknuo je važnost ovog projekta za lokalnu zajednicu, naglasivši da će nova škola značajno poboljšati uvjete obrazovanja u ovom dijelu grada. Investicija u izgradnju ove škole iznosi oko 13 milijuna eura, a njeno otvorenje očekuje se s velikim iščekivanjem. Izgradnjom nove osnovne škole Jakuševec, koja se obećavala posljednjih 20 godina, bitno će se rasteretiti postojeća prva osnovna škola Dugave, u čijoj zgradi sada djeluje i osnovna škola Frana Galovića. Otvorenjem nove osnovne škole, obje će škole postati jednosmjenske, a zamjenik gradonačelnika Zagreba Luka Korlajt pojasnio je o kakvoj je točno investiciji riječ. Građani Jakuševca dobit će reprezentativno znanje u tamnoj fasadnoj opeci, koje će osim školskih sadržaja imati i dvije dvorane, veću, dvodjelnu, za razne sportove i manju, koju će također moći koristiti lokalno građanstvo za razne potrebe. Vrijednost investicije, uključujući i opremanje škole, je oko 13 milijuna eura, a ona će se prostirati na gotovo 7000 metara kvadratnih, te imati prizemlje i jedan kat. Biće podijeljena u 20 razrednih odjeljenja, a moći će primiti i oko 560 učenika u 20 razrednih odjela. Među brojnim sadržajima koji će biti dostupni učenicima naći će se i dva košarkaška igrališta, igralište za rukomet i mali nogomet, vježbalište sa spravama, staza za trčanje te zaletište za skok u dalj. Grad Zagreb ulaže i značajan trud u ulaganja u brojne škole u metropoli. Zaslugom prije svega zamjenice Dolenec, koja vodi radnu skupinu za škole i vrtiće, od početka mandata izgradili smo ili dogradili čak 10 škola, obnovili njih 7, a ovaj čas u tijeku su dvije obnove i dvije novogradnje školskih zgrada, a sve s ciljem prelaska na jednosmjensku nastavu. Iz grada poručuju kako je trenutno uz osnovnu školu Jakuševec u izgradnji i osnovna škola Ježdovec, a obnavljaju se i Gornjogradska gimnazija te prva ekonomska škola. Oporbeni zastupnici u Gradskoj skupštini nikako nisu zadovoljni načinom na koji je gradska vlast raskinula ugovor sa Zagrebačkim otpadnim vodama. Napominje se kako bi dug mogao imati značajne negativne posljedice na gradski proračun. Oporbeni zastupnik u Gradskoj skupštini grada Zagreba Davor Bernardić poručio je da je gradonačelnik Zagreba Tomislav Tomašević prilikom raskidanja ugovora sa Zagrebačkim otpadnim vodama napravio značajnu štetu. Bernardić tvrdi kako će grad Zagreb zbog toga morati platiti preko 300 milijuna eura, dok bi nastavak koncesije koštao nešto manje od 150 milijuna eura. Jer ako pogledate podatke, 20 do 28 milijuna eura je godišnje bila naknada koncesionaru zagrebačkih otpadnih voda. To je otprilike 150 milijuna eura do kraja isteka mandata, a sada po dodatku C7 ugovora grad Zagreb će morati platiti preko 300 milijuna eura, zato jer su prije 6 mjeseci jednostrano donijeli odluku da izlaze iz koncesije, da bi eto mogli dobiti 323 milijuna eura iz europskih fondova za obnovu vodovodne mreže. Sjećate se, to su ona sredstva koja su neslavno propala zbog šlamperaja. Grad Zagreb će osim plaćanja troškova penala zbog raskidanja ugovora morati preuzeti izbrinjavanje pročistača otpadnih voda. Bernardić smatra kako su argumenti kojim gradska vlast opravdava dugove neopravdani. Moje pitanje da Tomašević objasni te brojke. Da objasni zašto je napravio u ovom konkretnom slučaju rupu za grad Zagreb veću od 150 milijuna eura. Prvi razlog na skupštini je bio to da je 323 milijuna eura se mora financirati za obnovu vodovodne mreže iz europskih fondova. Nakon što je to propalo, kao što znate, šlamperajom njega i njegove gradske uprave, sad je drugi razlog da se mora financirati treća faza izgradnje pročistača iz europskih fondova. Moje pitanje nek pokaže na kojem natječaju. Je li ima takvog natječaja? Takvog natječaja čak ni nema. Bernardić je opovrgnuo i tvrdnju da će gradska vlast visinu duga određivati sporazumno s koncesionarom zagrebačkih otpadnih voda, ali i da će dug od raskidanja ugovora imati značajne negativne utjecaje na gradski proračun. To je neistina, to je laž. Zašto? Zato jer je ugovor raskinut jednostrano. Kad raskinute ugovor jednostrano, a ne sporazumno, onda morate platiti cijenu koja iznosi točno onoliko koliko kaže u dodatku C7 ugovora o samom pročistaču.
To je još jedna laž i obmana i pokušaj spina, no ja ću na tome inzistirati i stalno ću podsjećati zato, zašto? Zato jer je financijska šteta koju grad Zagreb može imati kada ovi novci legnu na račun grada Zagreba. Dakle, preko 300 miliona eura penala, bankrot grada Zagreba. To je istina. I onda će morati intervenirati vlada. Napominje se i kako se dug nastoji odgoditi na način da gradska vlast nije ovlastila međunarodnog revizora te procesom arbitraže. No kad završi arbitraža, penali će sjesti. Nije pitanje da li će sjest, pitanje je samo koliko će sjest. Da li će biti 300 miliona eura ili možda i više. 300 miliona eura nema ni na jednom računu, vjerujte mi, i to će nešto što će gurnuti grad Zagreb, nažalost, u bankrot. Na aktualnu situaciju osvrnuo se i oporbeni zastupnik gradske skupštine Dejan Kljajić, koji način na koji se raskida ugovor smatra neodgovornim. Kakav je to raskid ugovora kad vi ne znate koliko ćete platiti penale? Idete u restoran, a da ne znate na kraju koliko će vas ceh biti. Kako stvari stoje, oporbeni zastupnici nikako nisu zadovoljni načinom na koji se raskida koncesijski ugovor sa Zagrebačkim otpadnim vodama. Strahuju kako bi iznos duga mogao imati značajne negativne posljedice na gradski proračun. 11. izdanje Starfield Festa ove će godine biti održano od 29. do 31. kolovoza u Sisku. Festival u sklopu ovogodišnjeg natjecarskog programa donosi 31 kratki film. Natjecateljski program ovogodišnjeg 11. Star Film Festa, koji će krajem kolovoza biti održan u Sisku, čini 11 animiranih filmova, 5 dokumentarnih, 4 eksperimentalna, te 11 igranih kratkih filmova, od kojih su ukupno 24 studentska filma. Također u ovogodišnjem natjecateljskom programu su i 4 debitantska filma. Znači, Star Film Festival kreće 29.8. u Nazorovom šetalištu. Ovdje iza mene u glazbenom paviljonu će svirati filmska glazba od 19.30, duo Sanjam and Trio Bellissimo. Nakon toga otvaramo Star Film Festival i imat ćemo privilegiju, mogu tako reći, u 20.30 projekciju filma Čovjek koji nije mogao šutjeti, redatelja Nebojše Stjepčevića, znači redatelja koji je osvojio nagradu u Kanu, Zlatnu palmu i Sišćani, i posjetio festival, imat će priliku vidjeti taj film na samom otvaranju filmskog festivala. Star Film Festival je festival kratkog filma, ovo je kratki film, tako da mislim da je jako dobra ponuda. Od ukupno 501 prijavljenog kratkog filma Anja Kavić i Martina Mladenović, koje čine selekcijski tim Star Film Festa, odabrale su 31 film natjecateljskog programa. No festival je i prigoda za male filmske razgovore, gdje ćete imati priliku upoznati mlade autore i njihove probleme i nešto malo više čuti o njihovim filmovima. Nakon tog glazbenog paviljonu imamo jam session. Star Film Fest prigoda je i za učenje o filmu. Subota kao zadnji dan festivala ostavili smo za jedan veliki kvalitetan masterclass koji je na temu međunarodna suradnja na filmskim projektima, gdje će nam doći poznati, mogu tako reći, europski svjetski producenti. Ovaj Sišćanima omiljeni filmski festival i ove godine, kao svih godina do sada, ima potporu grada Siska. Fascinantan je podatak, čitajući da to već sad 11. godine kako se ovaj festival održava u kontinuitetu. Sjećam se tih dana prije 11 godina kada je taj program i došao na, pa sjećam se čak i te sjednice kulturnog vijeća kad smo uopće razmatrali, čitali, mislim, kako sad uopće napraviti jedan filmski festival u Sisku. To je djelovalo vrlo onako ambiciozno i u tom trenutku i grandiozno, ali nekak smo prepoznali tu ovaj potencijal i htjeli smo pomoć toj mladoj ekipi koja je tada nastala. Dakle, kako smo pomogli onda, tako pomažemo svih ovih godina i tako će biti i u buduće. I to se pokazalo dobrom odlukom. Jer evo, ta mlada ekipa je uspjela ovaj kulturni proizvod razviti stvarno do nekih međunarodnih granica, što se vidi po ovim svim prijavljenim filmovima. Ali ono što je nekak za grad Sisak najviše znači, to je razvoj općenite filmske kulture među mladim ljudima. Dodajmo o tome kako se Star Gardens, tradicija gledanja filmova ispod zvijezda u skrivenim vrtovima grada Siska, kao uvertira Star Film Festu, ponovo vraća na jezerce Željezera. Prvo izdanje ovogodišnjeg Star Gardensa održano će biti u subotu 17. kolovoza na jezercu Željezera s početkom u 21 sat. Na velikom platnu gledat će se 4 kratkometražna filma koji su ujedno pobjednici prošlogodišnjeg izdanja Star Film Festa.
Glumačka družina Histrion i ove godine privlači brojne posjetitelje manifestacijom Ljeto na Opatovini. U sklopu programa izvodi se jedinstvena predstava Kavana na Opatovini, adaptacija poznate komedije La Bottega del Café Karla Goldonija. O značaju ove manifestacije za kulturni život Zagreba i njenom doprinosu turističkoj ponudi grada govorio nam je umjetnički savjetnik glumačke družine Histrion Ivan Goran Vitez. Drugi dan. E, drugi dan me tak boljela glava. Ljudi moji, ne da me boljela, nek me je boljelo. Kada su mi deli venu u žarenu krunu od Matija Gupca na nju. To vam je iste Zagorec, Joža ga zna. I kada, djela, moram iti doktor. Manifestacija Ljeto na Opatovini već se 39. godinu zaredom održava upravo u Zagrebu. Pokrenuo ju je poznati hrvatski kazališni, televizijski i filmski glumac Zlatko Vitez, a kroz godine se mijenjao i prostor u kojem se program održavao. Nekada je to bilo čak i u dvorištu katedrale, ali onda su krajem 80-ih smo se tu našli svoje mjesto na Opatovini i svake godine se zapravo postavlja po jedna predstava. Nekada je tu bilo i u dvorištu škole mala kabare scena, pa se nakon ove glavne predstave igrala i druga mala, ali to već nekoliko godina, 10 godina više nema toga, tako da cijelo ljeto je zapravo jedna odabrana predstava svaku večer, osim nedjeljama i ponedjeljkom. Ljeto na Opatovini jedna je od rijetkih kulturnih manifestacija u gradu Zagrebu za vrijeme ljetnih mjeseci. Ko ljeta se u Hrvatskoj sve preseli na more, krene sezona, Dubrovačke ljetne igre, Splitske ljetne igre, turneje manjih kazališta po obali, tako da Zagreb ostane prilično prazan bez ikakve kulturne ponude. Tako da je u tom manjku kulturne ponude su Histrioni zapravo našli svoje mjesto i evo 40 skoro godina krenuli organizirati te predstave. Kroz ovu manifestaciju neka od najznačajnijih književnih i dramskih djela, kako domaćih, tako i inozemnih autora, završila su na kazališnim daskama upravo u gradu Zagrebu. Svašta se tu radilo na Opatovini, od Marije Jurić Zagorke, adaptacije njezinih romana, preko kajkaviziranog Šekspira, sad radimo zadnje 2 godine Goldonija, Škrabea smo dosta radili od ovih naših autora, tako da onako 40 godina se svakakvih elektrinih autora i bitnih književnika našlo tu na Opatovini i onako pokušavao se Zagrebu što više onako kulture pružiti, a opet ju lokalizirati na neki način i nekako zagrebački štih dati svemu tome. Upravo ova manifestacija u značajnoj mjeri obogaćuje turističku ponudu grada Zagreba. Znaju nam dolaziti iz Hrvatske s autobusima, da, iz manjih mjesta, jer je, kak je ovo što nešto evo, 40 godina traje, to je fakat postao brend i ljudi znaju da to svako ljeto mogu doći, da će se sigurno zabaviti, nasmijati, a je dobiti nešto više od toga. Strani turisti nisu organizirano ovdje, ali znamo ih da vidjeti kako dođu tu na večer, pa vidi da se nešto održava, pa kupe kartu, uđu i gledaju bez titlova, ali kazalište, jedan univerzalni jezik i ne sumnjam da razumiju. Tako da onako da, ima sigurno van Zagreba dolaze ljudi, dolaze nešto stranaca. U sklopu manifestacije izvodi se i adaptacija poznate komedije La Bottega del Café, talijanskog komediografa Karla Goldonija, i to upravo pod redateljskom palicom redatelja, glumca i scenarista Ivana Gorana Viteza. Mi imamo jako tu zagrebačku osuvremenjenu lokaliziranu verziju u kojoj su likovi iz Goldonija postali tu naši svakodnevni likovi. Imamo tu kavanu jednog zagrebačkog starog gospona Rudija koji je obožavatelj kave i želi da svi ljudi vole kavu kao što voli i on, ali novi Zagreb mu to sve više onemogućava, pa je kraj njegove kavane kod Goldonija bila kockarnica, kod nas je kladionica i oko te kladionice se skuplja razna ekipa. Jedan proteže našeg gospona Rudija, mladi zagrebački nogometaš Marko Angelek, koji je u dugovima kockarskim, pa ga on pokušava izvući iz toga, a ovi iz kockarnice ga vuču sve dublje i dublje u dugove. Imamo tu i tri ženska lika, jer svaki od tih muškaraca ima i neku ženu iza sebe koja ga traži dok je on u kockarnici. Redatelj Vitez prisjetio se i nekih od najznačajnijih predstava koje su igrale u sklopu ove kultne kazališne manifestacije. Čilo Trščaka, od Gričke vještice, 2 puta je bila Čilo Trščaka, dvije različite podjele kroz jedan veći vremenski period i Grička vještica, ne znam, Juran i Sofija je bila, Šekspira se radilo, tako da, nemam pojma, Krležijada je bila jako, mislim, to je vjerojatno i najbolja predstava unazad ne znam koliko godina u Zagrebu, možda i u Hrvatskoj, to isto znalo biti na Opatovini, ali najvjerojatnije su ti zagrebački autori
Najvjerojatnije Marija Jurić Zagorka, taj adaptacije njezinih dijela su tu najveći trag ostavile na Opatovini. Ljeto na Opatovini ugostilo je i značajan broj hrvatskih glumaca koji su ostvarili velike uspjehe kako na velikom platnu, tako i na kazališnim daskama. Toliko je bilo glumaca da mi je malo glupo poimence sad vaditi svakoga, jer ono kad ne zvadim osjetit će se povređenim. Ali zbilja u tih 40 godina nema ko nije iz hrvatskog glumišta od velikih glumaca prošao tu Opatovinom i onako stvario značajne uloge. Sad smo malo smjenu generacije napravili, pa je od ovih veterana histrionski Zlatko Ožbolt tu ovoj predstavu i ovo, ali ovo ostalo je sve mlađa ekipa, jer su histrioni nekad prije 50 godina kad su kretali, pa onda na 40 došli na Opatovinu, isto bili mlada ekipa, pa smo htjeli taj mladi duh opet probuditi u histrionima, a ovim veteranima histrionskim pustiti da se malo konačno i odmore. Vitez je otkrio i kakav program će se tijekom listopada održavati u histrionskom domu. Nova sezona u histrionskom domu će krenuti u 11. mjesecu, znači novim Bobijevim danima smijeha, festivalom koji se isto održava dugi niz godina već, na kojem okupimo razne komedije iz svih dijelova Hrvatske i onda gostuju kroz 3 tjedna u histrionskom domu. Na kraju im se podijeli nagrade za najbolje muške, ženske uloge, za najbolju predstavu, a nakon toga kreće standardni ovaj histrionski repertoar od 12. mjeseca nadalje. Imaju, znači, igraće Kavana u Opatovini i dalje u histrionskom domu. Imamo, sastavljamo Vladu, imamo Bila je to Ševa predstavu, Mali raj, Dvosjet za troje, dakle ove predstave koje smo inače imali, a i novu predstavu Nino Škrabea oko jedne hiže ćemo raditi sad, s kojim ćemo i otvoriti te Bobijeve dane. Program Ljeta na Opatovini otvoren je za publiku od utorka do subote u 20 sati sve do 30. kolovoza, a naglašava se i kako je zainteresiranost za predstave vrlo velika, te da se traži i ulaznica više, stoga bi svi zainteresirani, naglašava Vitez, na vrijeme trebali osigurati svoju ulaznicu. Gradski puhački orkestar Krapina ponovno je oduševio posjetitelje svojom izvedbom na jedinstvenoj lokaciji starog grada Krapina, gdje je održan njihov 9. koncert u sklopu manifestacije Ljeto u Krapini. Orkestar je priredio nezaboravnu večer uz posebne goste Sabinu Kunštek i Filipa Mikšu. Poznate note klasične glazbe obilježili su večer manifestacije Ljeto u Krapini, gdje je održan koncert Gudačkog puhačkog orkestra Krapina, koji je nastao organizaciji Pučkog otvorenog učilišta Krapina i samog orkestra. Orkestrom je ravna umjetnički voditelj Davor Zrinščak, a publika je mogla uživati u raznim izvedbama. Zapravo sličan koji svake godine do sad, ali idemo malo u širinu. Znači od Abe i svjetskih hitova do domaćih i malo tradicionalnog, ono kao nama uvijek je u puhačkim orkestrima zapravo i temelj, to su karačnice, valceri, polke, domaće pjesme i tak, da nismo, da malo držimo taj naš kraj i tu našu alpsku zonu. Gradski puhački orkestar Krapina lani se plasirao na državnu smotru puhačkih orkestara Republike Hrvatske i osvojio srebrnu plakatu u B kategoriji. Gostovali su i na Međunarodnom festivalu puhačkih orkestara u Poljskoj. Bili smo prošle godine na smotri u Poljskoj, odradili smo jako puno nastupa. Ove godine smo već bili na Picokijadi u Đurđevcu, odradili neke domaće nastupe. Za par dana nas čeka obljetnica puhačkog orkestra Ivo Tijardović Ciglenica. Tako da imamo previše, jednostavno popunjeni smo i ove godine malo odmora, a sljedeće godine pripremamo možda nešto zanimljivo, ali o tome naknadno. Gradski puhački orkestar Krapina osnovan je 1959. godine kao vatrogasna glazba dobrovoljnog vatrogasnog društva Lepajci. 2017. godine orkestar postaje samostalna udruga i mijenja ime u Gradski puhački orkestar Krapina. Upornim radom i zalaganjem svih svojih članova dostigao je kvalitetu koja je orkestru omogućila brojna gostovanja i nastupe širom Hrvatske i Europe. Ipak, Zrinščak objašnjava kako su novi članovi uvijek dobrodošli. Uvijek trebamo nove i ovim putem opet pozivam. Članova imamo nešto preko 40 aktivnih, par ih je povremenih, ali uglavnom drago nam je da svake godine dođu neki mladi i pozivam ih ovim putem, pogotovo i imamo glazbenu školu u Krapini, da nam pošalju đake, da se malo aktiviramo, povežemo, da napravimo neku suradnju.
jer ipak da mladi onda imaju i cilj neki zašto uopće odlaze u te glazbene škole. Ideja o koncertu na Starom gradu tijekom ljetnih mjeseci rodila se kroz razgovore maestra orkestra s gradonačelnikom Krapine. Moram priznati da tad nismo ni mogli pretpostaviti da će ovo postati tradicija, ali ono što me posebno veseli da iz godine u godinu ovdje na ovom platou kod Starog grada u Krapini je sve više posjetitelja, sve više ljudi dolazi na koncert. Praktički evo, ljudi su stajali sa strane, nije bilo dovoljno stolica i moram priznati da je to ono što me raduje i vidi se da je ta tradicija krenula i siguran sam da će se nastaviti. Gregurović objašnjava kako se u Krapini već mjesecima događaju brojne manifestacije te kako su u planu novi koncerti i zabavni sadržaj. Imamo praktički od proljeća, još od Vuzma, stalno neka događanja, ona događanja oko Vuzma, pa dolazi Noć pračovjeka, pa Ljeto u Krapini i normalno to je sve nekako uvertira za onaj najpoznatiji krapinski tjedan, tjedan kajkavske kulture, festivalski tjedan, koji ove godine počinje, službeno se otvara 8. rujna, iako događanja počinju i nešto ranije. Biće puno sadržaja, sigurno da će svatko naći nešto za sebe od onih zabavnih koji će, mnogi će se vesele vinskom placu, ali ima onih koji se vesele izložbama, recitalima, ali i drugim sadržajima. Uglavnom, evo, stvarno imat ćemo bogat program koji će biti predstavljen negdje nakon Velike Gospe pred kraj kolovoza. Mi ga imamo već praktički posloženo, ali evo, neka ljudi malo iščekuju i onda da traže ono sva događanja na koja će doći. Slijedi pregled kratkih vijesti. Za početak rujna športski i streljački klub HVIDRA Sisak najavljuje mali besplatni tečaj, odnosno školu streljaštva. Namijenjena je djeci od 10 do 14 godina, održavat će se utorkom i četvrtkom od 3. do 19. rujna. Satove će voditi treneri streljaštva s višegodišnjim iskustvom, a trenirat će se uz ekipu koja nastupa u prvoj A ligi Hrvatske, kadetsku i juniorsku prvakinju Hrvatske i druge talentirane sportaše iz kluba. Prijaviti se može do 30. kolovoza. Iz kluba poručuju kako je streljaštvo olimpijski sport u kojem se može puno naučiti o koncentraciji, disanju i borbi sa samim sobom. Ujedno se nadaju velikom broju prijava. Općina Križevci ostvarila su financiranje od Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost u iznosu od 14 milijuna i 100 tisuća eura za projekt razvoja pametnih i održivih rješenja i usluga. Ovaj projekt uključuje implementaciju platforme Otvorena općina koja će omogućiti pružanje digitalnih usluga, komunikaciju s općinskim službama te uvid u funkcioniranje općine. Također planira se postavljanje meteo stanice i dvije kamere za nadzor prometa. Svjesna brzog tehnološkog napretka i važnosti digitalnih inovacija, općina Križ radi aktivno na modernizaciji i unapređenju rada općinske uprave. Donošenjem strategije pametnog razvoja, općina se usmjerila na prihvaćanje novih digitalnih tehnologija koje ubrzavaju administrativne procese, smanjuju troškove, povećavaju zaštitu okoliša i jačaju sigurnost društva. Uspjeh dosadašnjih projekata općine Križ potvrđuje njenu predanost stvaranju ugodnog i privlačnog okruženja za život, rad i razvoj gospodarskih potencijala za sve njene stanovnike. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja večerašnjih vijesti. Hvala vam na pozornosti. Želim vam ugodan ostatak vikenda. Srdačan pozdrav!